Poštovani gledatelji, lijepan pozdrav. Vrijeme je za još jednu emisiju Za kormilom. Moj današnji gost je gradonačelnik Garešnice, gospodin Velimir Žunac, koji će nam reći što je novo u gradu za čijim je kormilom već 7 godina. Gospodine Žunac, dobro nam došli na Mrežu TV. Lijep pozdrav i vama i vašim gledateljima. Jesam dobro rekla, 7 godina od 2009. Pa da, od lipnja 2009. Znači već evo, idemo prema 7,5 godina. Puno je toga napravljeno. Iduće godine su i lokalni izbori, ali o tome ćemo malo kasnije. Jeste li zadovoljni sa realizacijom ovogodišnjeg proračuna, budući da evo, imamo još jedno 2,5 mjeseca do kraja godine? Pa moram reći da jesam. Dakle, on neće biti naravno realiziran u onom 100% iznosu kako smo ga planirali, ali planovi su da se planira, a realizacija nešto drugo, tako da u odnosu na ono što smo realno očekivali, bez dakle, nekakvih novaca iz europskih fondova, on je u velikom dijelu i ostvaren. Dakle, ono što je meni posebno važno, dakle, da se on i dalje dakle, povećava, da je on u posljednje 3 godine, znači od 13. prema 14. 15. evo i 16. godine, znači da ima svoj nekakav linearni rast i da dosađujemo brojke koje proračun grada Garešnice nikad nije dosezao. Znači, prošlogodišnji proračun od 23,2 miliona kuna je bio najveći proračun u povijesti grada Garešnice, a cilj mi je naravno da ovogodišnji bude nešto veći, pa da taj trend rasta postignemo. A evo nekih 2,5 mjeseca prije kraja, dakle ove kalendarske godine, odnosno ovogodišnjeg proračuna, mi smo nekako između 19 i 20 miliona kuna, dakle idemo prema tom cilju, prema tom smjeru i mislim da ćemo to na kraju postići. Znači, ipak se nešto poboljšava, budući da kad ste došli na mjesto gradonačelnika 2009. situacija je tada, koliko se ja sjećam, bila puno, puno gora nego što je sada, ili jel dobro to govorim? Dobro govorite, znači praktički mandat i pol. Dakle, gotovo 6 godina sam se bavio repovima prošlosti i to je ono što nas je, dakle, ti nekakvi krediti, jamstva, koji kakvi ovoga radovi koji su započeti bez nekakvih osiguranih financijskih sredstava, to smo, ajde reći ćemo to tako, ostavili za sebe. I sad zaista u posljednjih 2 godine, znači od 2014. 15. evo sad 2016. godina, stvarno imamo puno aktivnosti, puno radova, puno toga je učinjenog, ali to je naravno moguće jer smo u 2 godine podigli proračun za preko 7 miliona kuna, pa je to onda naravno moguće ostvariti. Tako da ako ovogodišnji bude, kao što sam rekao, najvjerojatnije će biti veći od prošlogodišnjeg, znači to je opet jedna suma novaca kojom se može raspolagati i koja naravno donosi onda puno događanja, puno aktivnosti, puno radova i investicija na području grada Garešnice. Vjerujem da imate već neke projekcije, nacrte za iduću godinu, za 2017. što se proračuna tiče. Pa da, naravno da planiramo nastaviti sve započete aktivnosti. Proračun će opet biti, dakle, rekao bih, velik po planu. Planiramo dakle, i neke, ne neke, nego dosta tih sredstava povući iz europskih natječaja, odnosno fondova Europske unije. Mnoge smo već i kandidirali, dakle, njihovo evaluaciju, odnosno ocjenjivanje očekujemo dakle, u tjednima koji su sad ispred nas. Radimo na nekim drugim dakle, projektima koje sad trenutno završavamo i prijavljujemo ili smo ih već prijavljivali i na nacionalne natječaje, tako da očekujemo da će taj proračun na godinu biti, ja bih rekao, po prvi put u povijesti preko 30 miliona kuna, ali zahvaljujući tim novcima koje ćemo povući dakle, izvana. A pretpostavke za to zaista postoje, prema tome ono, veselimo se tome, jer evo, u posljednjih 2 godine zaista smo puno toga napravili na području cijelog grada i to građani naši jednostavno primjećuju. Spominjali se evo sada novac iz Europske unije. Jeste li već i ranije povlačili sredstva? Neki gradonačelnici su mi se malo požalili da nije baš bilo natječaja, pa da su oni sad u tijeku, upravo što ste vi rekli, pa da vas to očekuje iduće godine. Da, nažalost nismo do sad imali tu sreću. Dakle, u posljednje vrijeme pogotovo nije se ni moglo, jer natječaja nije ni bilo koji bi bili adekvatni nama. Mi imamo velike projekte. Dakle, čekali smo 2,5 godine natječaj za poslovne zone kojeg još uvijek nema, niti će ga vjerojatno biti, pa dakle mi već nekoliko milijuna smo utrošili u izgradnju naše zone u Kapelici. Koji i svog proračuna. I svog proračuna, ali naravno, dakle, zona je samo održiva jer prodajem zemljišta u zoni, dakle, praktički se ulaganje vraća već samim time. Naravno, uz otvaranje novih pogona, novih radnih mjesta, to je veliki benefit za cijeli grad, ali bilo bi bolje da smo te novce dobili od dakle, nekog drugog izvora. Isto tako, tu je i velik projekt novog dječjeg vrtića, tu je i projekt rekonstrukcije naše knjižnice, projekt akumulacije, to su sve veliki projekti koji se mjere dakle, u najmanje 10 milijuna kuna ili više. Dakle, to su veliki projekti plus još hrpa drugih projekata na kojima radimo. Neke upravo sad završavamo, tako da bit će tu puno, puno
projektne dokumentacije, dakle ja se ne bih vidio kad bi se to poslagalo u visinu, znači koliko je to dokumentacije. Nažalost, ove godine smo propustili, nije bilo natječaja Fonda za zaštitu okoliša i energetsku učinkovitost, to sad očekujemo, dakle najave su da će ići nešto sljedeći tjedan, odnosno da će početi sljedeći tjedan, tako da imamo zaista spremne dokumentacije, puno smo novaca uložili u dokumente, u dokumentaciju, to naravno sve košta, ali tek dobrobit od toga svega očekujemo u nadolazećem periodu. Znači, ako vam odobre ta sredstva, ako ćete dobiti sredstva iz Europske unije, onda će Garešnica imati novi vrtić i sve to što ste nabrali. Da, to je jedna od, svakog vrtić ćemo kandidirati na ove dugo očekujene mjere koje ide iz ruralnog razvoja. Imamo i tri prekogranična projekta, dakle, gdje isto tako područje turizma, socijale, odnosno poduzetništva smo isto da kandidirali. Dakle, imamo zaista puno projekata, ali to ćemo nešto malo kasnije kada ćemo govoriti o aktivnosti našeg centra. Baš sam htjela reći da su poduzetnici i obrtnici motor pokretač gospodarstva, to se za njih kaže. Vi također podupirete svoje poduzetnike, na koje načine? Pa da, mi smo nažalost u Garešnici imali veliku nesreću. Posljednjih godina imali smo velike stečajeve, velikih firmi koje se, dakle, pitanje je da li će se ikada više vratiti na te brojke koje su bile. I jednostavno smo u gradu zaključili da moramo napraviti nešto što će inicirati neki novi uzlet i zamah gospodarstva, počevši od znači onih najmanjih, dakle, koji zapošljavaju samo sebe, do onih mikro, malih, srednjih tvrtki. Dakle, i jednostavno smo puno toga usmjerili u uzlet, odnosno novi zamah gospodarstva. Dakle, zato radimo i tu našu zonu, poduzetničku zonu Kapelica. Zato smo u izradi, dakle, jednog sad velikog projekta, dakle, koji ćemo kandidirati opet isto tako, odnosno natječaj je već otvoren, ali mi još nismo gotovi sa dokumentacijom, pa ćemo kandidirati, znači, za taj naš inkubator. U jednom od projekata smo, dakle, prijavljujemo, odnosno u tom prekograničnom projektu prijavljujemo startup inkubator, a sad kao nekakav šlag, znači, u toj cijeloj priči su, dakle, i nekakve poticajne mjere prema poduzetništvu i obrtništvu, odnosno prema poljoprivredi, i to su sve mjere koje, dakle, su ove godine prvi put išle prema, dakle, građanima, znači prvi put u povijesti proračuna grada Garešnice, dakle, idu poticajne mjere prema tim skupinama ljudi. Imamo 10 mjera koje se tiču poduzetnika, imamo 5 mjera koje se tiču poljoprivrednika. Nisu to nekakvi veliki iznosi, dakle, radi se o ukupno 300.000 kuna, ali po prvi put će oni dobiti mogućnost da dobiju na neki način povrat sredstava, jer oni godinama plaćaju svoje obaveze, doprinose, poreze i sve ostalo, a od grada na taj način nisu dobivali ništa. Taj se iznos planira u sljedećoj godini povećati i svake godine još malo povećavati, tako da ćemo evo, taj program poticajnih mjera i za poduzetnike i obrtnike, odnosno za poljoprivrednike, donijelo je, usvojilo je gradsko vijeće, pripremio je naš poduzetnički centar. I sad ga evo provodimo, u tijeku je baš taj natječaj. Tako je, da. Da, dakle, on traje još, dakle, 13 dana do 26. listopada. Znači, su prihvatljive ponude, odnosno prijave, i vidjet ćemo, dakle, ko će se sve javiti, s kojim programima i kojim mjerama. Evo, ja ću ovdje nabrojati one koje su najvažnije, znači pomažemo, odnosno sufinanciramo nabavku opreme ili strojeva, sufinanciramo, dakle, nekakve inovacije, odnosno certificiranje i licenciranje proizvoda koji, dakle, imaju na sebi nekakve oznake ili obilježje grada Garešnice, zapošljavanje, sufinanciramo, znači, i osnivanje učeničkih zadruga, to recimo za škole je interesantno, zatim sufinanciramo kamate na kredite poduzetnika i evo, tu sam sad nabrojio jedno 6-7, ali neke su, dakle, različitim varijantama, ali uglavnom ima ih 10. I mislim da su one dobar osnov za sljedeće godine, jer ono što će biti veći interes, to ćemo na godinu povećavati, dakle, iznosom i ukupnom, dakle, iznosom po mjeri, a ono što možda bude bilo manje interesa, to ćemo vjerojatno onda možda smanjivati, tako da nam je cilj da ukupno preko 100 tih potpora podijelimo u ovoj godini i da već, dakle, u sljedećim tjednima, znači, isplatimo i ta sredstva prema tim našim poduzetnicima i obrtnicima. A kad govorimo o poljoprivredi, znači tu imamo, dakle, sufinanciranje, dakle, za poljoprivrednike je vrlo važno danas da imaju i ta svoja zvanja, jer to im je važno za prijavu na europske natječaje, odnosno fondove Europske unije. Isto tako i osposobljavanje različitim, dakle, strojevima, odnosno tim alatima. Sad i te prskalice se moraju, dakle, imati, pa i to sufinanciramo, a isto tako sufinanciramo i sadnju novih sadnica, odnosno trsova. Tako da je to nešto što je ove godine i naravno osjemenjivanje, dakle, stoka, odnosno stočnog fonda. Tako da, evo, kroz tih nekakvih 15 mjera u poduzetništvu, odnosno u poljoprivredi, ćemo pokušati
dakle, malo, kako bih rekao, dati jedan mali vjetar u leđa, dakle, svim našim domaćim poduzetnicima. Zapravo, svi koji imaju te uvjete mogu se prijaviti na natječaj i to sve mogu vidjeti, sve te uvjete vidjela sam na vašim stranicama, web stranicama grada. Tako je, dakle, to je na našim službenim web stranicama grada Garešnice. Uvjeti su vrlo jednostavni, nikakvih, dakle, troškova oko same prijave nema. Ako se neko želi prijaviti, potrebno su mu dva praktički sata da skupi dokumentaciju, ne mora čak biti ni ovjerene preslike. Zapravo su samo dva uvjeta. Prvi uvjet je znači da imaš prebivalište, odnosno sjedište na području grada Garešnice, a drugi uvjet je da nemaš duga prema gradu Garešnici, jer očekivati od grada da te poticaje daje, a da si dužan, dakle, to baš nije logično, tako da evo, to su znači, oni koji nemaju dugovanja prema gradu, koji uredno plaćaju svoje poreze, obaveze i slično. Dakle, svi su dakle onda oni kandidati da se prijave za ove poticajne mjere. Koliko maksimalno mogu dobiti svaki kandidat? Pa znači, ovisi od mjere do mjere, negdje je to 500 kuna, negdje je to 10.000 kuna, znači ovisi od koje je mjere, ako je to stroj, naravno da je više, ako je to neko osposobljavanje, onda je dakle, onda par stotina kuna, ali znači, evo, pokazujemo dobru volju, pogotovo što dakle, danas mnogo toga se mora, puno toga se mora imati i papirnato, znači, tako da evo, mislim da je to dobar početak, a kažem, planiramo u narednim godinama znači, povećavati te iznose, tako da oni već, dakle, ovih sadašnjih 300, na godinu će možda već biti pola miliona, prema tome, znači, imamo tendenciju nekog rasta, to je sigurno da ćemo te mjere povećavati. Naravno, ako ćemo proračun povećavati kao takav u globalu. Baš sam htjela reći, obzirom na male proračune gradova u Hrvatskoj, to je zapravo vrlo hvalevrijedna akcija. Pa dakle, kod nas je situacija vrlo neobična jer smo dakle cijeli period recesije, da neko kažemo, cijelo gospodarstvo je bilo žilavo, držalo se, međutim, onda kad je recesija kao službeno kao završila, onda je kod nas tek bio krah, odnosno bio je dakle došlo do nekoliko tih nagomilalo, stečajeva i onda smo zapravo zaključili da jednostavno moramo usmjeriti sve naše snage i volju pa i sredstva dakle u taj dio da vratimo taj dio gospodarstva onako da mu pomognemo da se osovi, a kroz naš poduzetnički centar, odnosno to je naša lokalna razvojna agencija, da im pomognemo jer dakle to ćemo tek evo reći u nastavku, ali definitivno puni pogodak i mislim da ćemo tu imati tek kroz sljedećih 2, 3, možda 5 godina onako jedan boom. Što je onda s poduzetničkim centrom? Pa dakle, evo, to je nešto što mene posebno čini sretnim i zadovoljnim. Puno sam o tome razmišljao i ja i moji suradnici. Na kraju smo odlučili, dakle, idemo sa poduzetničkim centrom Garešnica. To je bilo u svibnju prošle godine, znači on još ne postoji ni godinu i pol dana. Ali evo, kad sam za ovu emisiju dakle, zatražio od njih da mi dostave na neki način rezime njihovog dosadašnjeg postojanja, to je, znači, kažem, ni punih godinu i pol, čovjek ostane frapiran. Evo, dakle, 200-tinjak, odnosno gotovo 200 poduzetnika, obrtnika, pripadnika udruga, bilo je na razgovorima, napravljeno je, odnosno projektnih prijedloga, ukupno 51 koji su kandidirani u vrijednosti preko 40 miliona kuna. Odobrenih je za sada 15, dakle čekamo ostale, vrlo rijetki su oni koji nisu odobreni. Znači od tih 15 koji su odobreni, 3,5 miliona su bespovratna sredstva, a gotovo 7,5 je ukupna vrijednost projekata. Ono što se ocjenjuje trenutno, znači to je njih 33 s vrijednošću preko 32,5 miliona kuna. U pripremi je 22 projekta, znači dakle, na njima se već radi, to su zaista velike, evo sad je nedavno završio, 30. rujna je završio E-impuls, znači moji u centru su napisali 20 E-impulsa, to je puno više nego u bilo koje dakle, sredini usporedivog tipa, znači pa i u puno većim gradovima se to nije pisalo. Naravno da oni ne pišu samo za naše domaće, dakle gospodarstvenike, poduzetnike pišu i za ostale, ali prioritet imaju domaće. Ako ima domaćih, njih moraju odraditi, tako kažemo, jer mi je, kažem, cilj i meni, a i svima nama, dakle da se to naše gospodarstvo podigne na jednu ipak normalniju razinu. Usput su odradili i 12 strateških dokumenata, tako da evo stvarno, kad čovjek gleda koliko je to napravljeno u tih evo, 17 mjeseci, ostane onako paf. Baš tako, ono, padneš na stolicu i ne možeš vjerovati. Ono što je ključno, znači to je nova institucija, odnosno novo trgovačko društvo koje smo lani osnovali, a već imamo takve brojke, tako da smo se pozicionirali na tržištu. Ljudi nam dolaze iz Zagreba, iz Istre, iz Karlovca, iz Međimurja, mislim, a to nije cilj. Cilj je dakle moja lokalna dakle, zajednica, odnosno naš grad, prvenstveno, ali budući dakle, da se oni financiraju iz proračuna grada Garešnica, dakle, i to se financira.
Naravno da smo onda gledali da to bude prvenstveno, znači, za naše domaće ljude. Ono što je ključno, znači svi naši domaći mikro, mali, srednji poduzetnici, obrtnici, OPG-ici, dakle poljoprivrednici, udruge, fizičke osobe koje imaju prebivalište na području grada, kod njih imaju sve besplatno. Znači dođu, savjetuju se, konzultiraju se, pišu im projekte. Tek u slučaju ako je projekt odobren, znači ako je, dakle, potpisuje se ugovor i financira se, dakle, ta aktivnost koju su, dakle, oni izradili, pripremili, evo onda se dogovara, znači, dio onaj, a to zapravo opet ide za provedbu, prema tome, znači, oni će zapravo raditi sve zapravo gotovo besplatno, tako da, evo, mogu reći, jako sam sretan i ponosan što se to dogodilo kod nas. Mi smo, evo, u okruženju prepoznati kao takvi, kao nešto što je jako dobro, pozitivno, evo, stvarno svi to hvale i ljudi dolaze iz puno većih sredina gdje postoje centri, gdje postoje razvojne agencije, a dolaze k nama jer eto, očito imamo kadrove koji su, dakle, i sposobni i koji znaju kako napisati dobre projekte, ali naravno očekujemo da će tu i grad, i gradske tvrtke, i gradske ustanove imati puno više koristi u bližoj i daljnjoj budućnosti. Znači, napravili ste jako dobar korak ka poboljšanju svega u vašem gradu. Znači li to da je otvoreno i nekih novih radnih mjesta u tih 17 mjeseci? Pa evo, dakle, to je ono što me posebno veseli. Evo, sutra će doći jedna, dakle, mislim da je sad zapravo sve gotovo, doći će jedna ekipa, dakle, investitora koji nisu, dakle, niti iz Garešnice, niti zapravo iz Hrvatske, nego su zapravo strani investitori, tako da će, evo, za početak biti otvoreno 10 radnih mjesta u toj tvrtki, a kroz nekih pola godine, godinu, možda dvije najmaksimalno, bit će 40-50 radnih mjesta, znači samo u tom jednom pogonu. Ali evo, to sam zaboravio spomenuti, u poticajnim mjerama mi potičemo i osnivanje novih obrta i osnivanje novih poduzeća, tako da će i to biti nešto što ćemo i financijski, dakle, poticati, znači sa 3000 kuna, dakle, novu tvrtku, a sa 1500 kuna novi obrt. Prema tome, gledat ćemo zaista pomagati na sve moguće načine i tim našim mladima, a i onima, dakle, koji su uvijek se razmišljali bi, ne bi, kako bi, znači da bar taj dio početnog, dakle, nekakvog startnog, dakle, troška koji, dakle, bi morali iz svog džepa platiti, da bar na taj način, znači, pokrenu se. Tako da, evo, za sad smo usmjereni da nam ovo postojeće gospodarstvo, odnosno poduzetnici, da nam se održe, opstanu, da se razvijaju i da rastu, a gledat ćemo naravno kroz te inkubatore i kroz startup inkubator da nam broj tih novo osnovanih poslovnih subjekata, odnosno trgovačkih društava, DOO-a, JDO-a i svega ostalog obrta, znači da nam svako raste. Vjerujem da vaše građane zanima i što je rađeno na komunalnoj infrastrukturi i što je u planu. Pa evo, možete reći, ja sam vidjela da je dovršena gradnja nogostupa u Garešničkom Brestovcu za koji ste izdvojili više od pola milijuna kuna. Pa možete malo o tome, a i o ostalim radovima. Pa evo, moram se pohvaliti, zaista je to lijepo kad tako imaš ovoga se pohvaliti mogućnost. Znači, puno je bilo radova ove godine, znači s dolaskom proljeća prvo smo završili nogostup u Kolodvorskoj ulici u Garešnici, koji je bio nešto manje vrijedan nego što je bio u Garešničkom Brestovcu, a taj smo zapravo samo završili jer smo prošle godine naišli na jedan problem vezano za stupove javne rasvjete, pa smo morali stati, tako da je taj nogostup u Garešničkom Brestovcu završen sad, dakle, u ovim jesenskim mjesecima. Ali nije to bilo jedino što se tiče tih radova, naravno puno smo radili i na drugim lokacijama. Ja bih rekao, na više od pola mjesnih odbora su vršeni radovi. Recimo u Karniškoj smo radili novo igralište, dakle ne ono malo dječje igralište, nego smo radili igralište, dakle, rukometnih dimenzija koje je asfaltirano i koje će biti tamo na koristi, dakle, i školi, a isto tako i cijelom mjestu. Tamo je asfaltirano i, dakle, prostor ispred vatrogasnog spremišta i dio prometnice prema župnom dvoru, odnosno prema groblju. U Dišniku smo radili na objektu za ispraćaj pokojnika kraj pravoslavnog groblja. Isto tako su se uređivale sanitarije, odnosno sanitarni čvorovi u mjesnom domu. U Zdenčacu su nastavljeni radovi koji se već par godina rade kraj vatrogasnog doma i isto tako su započeli radovi oko uređenja parkirališta kod groblja. Znači, to su nekakve komunalne stvari koje su ljudima tamo važne, jer smo slušali, dakle, njihove nekakve sugestije, prijedloge, želje i tako dalje. U Malom Pašijanu smo zajedno sa članovima mjesnog odbora smo obnovili fasadu cijelog, dakle, mjesnog doma i nastavili sa unutrašnjošću. A u Velikom Pašijanu je bilo, dakle, na mjesnom domu veliki mjesni dom, kompletno je krovište renovirano. Dakle, to je isto, dakle, nemali iznos koji je tamo uložen. U Kajgani smo nastavili radove na uređenju, dakle, isto tako jednog novog mjesnog okupljališta, mjesnog doma. Dakle, tu je već uloženo preko pola milijuna kuna zajedno sa, naravno, Ministarstvom regionalnog razvoja u prošloj godini. Tako da te radove se ne stavljaju i privode se to prema nekakvom kraju.
U Velikom Vukoviju, to isto sportski objekt. Tako je tamo, znači objekt koji je bio u dugogodišnjem propadanju, dakle tamo je kompletno zamijenjeno krovište, odnosno građa i lim. Tamo ćemo uskoro napraviti, odnosno obnoviti sanitarne čvorove. U Popovcu Trevetičkom smo radili, dakle, kompletnu stolariju smo promijenili na objektu koji je vlasništvo grada Gačice, dakle, to je poslovni objekt, a isto tako je uređivana i, dakle, prostor za ispečaj pokojnika zajedno sa tom nekom ulaznom nadstrešnicom. U Uljaniku su se izvršavali radovi na uvođenju javne rasvjete prema groblju, odnosno prema sportskom i ribičkom, dakle, centru. Garešnica je sad postao i grad koji u sportskom parku ima, dakle, rasvjete, odnosno reflektore, tako da se te, dakle, skupine djece mogu, može, dakle, se i noću i tako u tim noćnim satima i trenirati i igrati utakmice. Ono što je, dakle, upravo sad u tijeku, znači to je, dakle, adaptacija, odnosno rekonstrukcija ulaza u prostor gradske uprave. Evo, centar za udruge, odnosno zgrada gdje se naš lokalni radio nalazi. Evo, to su nekakve stvari koje stvarno ih ima dosta i mislim da... Da, možda neko misli da su to neke sitne stvari, ali zapravo nisu, to su velike stvari za građane. Puno sam ih napravio. Ono što je, znači, još bitno, mi pripremamo građevinske dozvole za ulicu, dakle, Bana Jelačića, koja upravo treba krenuti, dakle, ovih dana sa, dakle, kompletnom, to je ona poznata prema Veterinarskoj, dakle, gdje je još makadama, blizu centra Garešnice. Mm-hmm. Isto tako, znači, ide rekonstrukcija ulice Mate Lovraka, nogostupa, dakle, kompletnoga. A pripremamo i građevinske dozvole su pri kraju, znači, za ulicu 30. svibnja u Garešničkom Brestovcu, dakle, to je jedna cesta od tako jednog kilometara i pol. Isto tako i... To će iduće godine biti. To govorimo, dakle, o kandidaturi, dakle, na jednu od mjera, dakle, koje će biti uskoro raspisane. A na proljeće dolazi Radnička ulica, ulica Petra Svačića, dakle, ulice koje su problematične, ali čekamo, dakle, isto tako ishodimo građevinske dozvole. Kad to sve skupa pripremimo, na proljeće kreću radovi. Jesu li građani zadovoljni? Jel vam se javljaju? Jel vam kad vas sretnu na ulici, jel vam kažu? Sigurno vam se jave i s nekakvim primjedbama, odnosno da vam kažu što biste još mogli da ih uvrstite. Naravno, svi mi imamo svoje. Naravno, čim se pojavim na ulici, odmah je to razlog da me se nešto i pita i upozori, ali definitivno, znači, ljudi su zadovoljni što se radi. Pozitivno je to što po mjesnim odborima primjećujemo, dakle, da postoji inicijativa ljudi da i oni sami nešto uređuju i odrađuju. Prema tome, to ono što je hvale vrijedno. Tamo gdje postoji više inicijative, možda se čak nešto više i radilo. Nisam tu sad čak ni spominjao sve radove u svim mjesnim odborima, ali ima toga još, dakle, sad da ne nabrijamo one koje smo zaboravili, dakle, i radilo se i u Tomašici, i radit će se u Tomašici, u Hrastovcu, već se tako, da sad neko se ne bi osjećao ovoga. Da, pa morate sve reći. Da, ali, dakle, govorimo, znači, moja teza je od prvog dana, znači, od lipnja 2009. ravnomjeran razvoj cijelog gradskog područja, grada. Znači, u svim mjestima, u svim naseljima. Ne samo centra, naseljima. Nego... Mm-hmm. Dakle, naravno da radimo i tamo, da se i u Garešnici puno toga događa. Tamo najviše ljudi živi. Tamo se, dakle, najviše, kako bih rekao, i komunalna naknada i prikupi. No, međutim, evo, zaista cijelo gradsko područje pokušavamo na neki način zadovoljiti te potrebe, jer to je 23 naselja, 23 ceste, 23 vodovoda, 23 kanalizacije, 23 mjesna doma, 23 nogostupa. Dakle, svako ima nekakve svoje želje, potrebe, koje naravno ne možemo sve, ali mislim sve da smo na dobrom putu da kroz svaku godinu u svakom mjestu ponešto napravimo i da dostignemo, dakle, one nekakve standarde koji su nekima danas normalni i već davno su i premašili, ali evo, sa proračunom koji nam raste i proračunom koji se penje i koji, dakle, ima kapacitete, dakle, da možemo to sve skupa raditi i graditi, i mislim da smo na dobrom putu da tako nastavimo i u mjesecima koji dolaze. Znači, zapravo iduće godine, ako proračun bude nešto veći, ako dobijete ta sredstva iz Europske unije, onda se može očekivati i još više rada u vašem gradu. Apsolutno. Onda ćemo tek imati gužu veliku i ovako je to, dakle, puno je posla, puno je gradilišta, rekao bih to tako, na našem području, ali ako imaš novac, lako je onda raditi i graditi. Ako ih nemaš, onda je to sve puno skromnije i siromašnije, ali mislim da smo na dobrom putu i da će i sljedeće godine biti još veće gradilište u Garešnici. Imamo još minuticu, evo, vjerujem da ćete onda ići po još jedan mandat, treći mandat za gradonačelnika Garešnice. Iduće godine u svibnju očekuju nas lokalni izbori, pa evo kratko za kraj. Pa da, evo, za nešto malo više od 7 mjeseci, lokalni su izbori, čovjek bi rekao, proletilo je skoro 7,5 godina. Ali evo, nakon 5-6 godina muke, patnje, evo sad smo zaista u vremenu i trenutku kad stvarno puno radimo i mislim da je logično da u ovom zamahu svih tih aktivnosti, dakle, nastavim tu priču. Naravno da ću se kandidirati, to naravno ovisi o našim građanima, ako će oni to prepoznati, taj rad i taj trud i puno toga što je odrađeno, dobit ću taj mandat, ako neću prepoznati, doći će neko drugi, ali mislim da se to ipak dogoditi neće.
Da ćete vi još koji put doći na Mrežu TV pa ćete ispričati ono što imate u planu i što ste napravili. Hvala što ste došli i što ste gostovali na Mreži TV. Hvala vama. Poštovani gledatelji, došli smo do kraja emisije Za kormilom. Hvala što ste bili s nama. Do idućeg susreta, lijep pozdrav!